Vremena nemamo, ali uvijek je sport nedeljom tu da najavimo za sve one gledatelje koji stvarno baštene. Vjerujte mi, sjećamo se one Katarina Vit i onih, ja u moje vrijeme gledali smo uz male ekrane nastupe klizanja. Velika sportska fešta nas čeka u Domu sportova. Je, ja mogu najaviti da u Zagreb ove godine će imati i svoju izrazito jaku ekipu i to je posle mnogo godina i dugo se treba raditi u klizačkom sportu. Imamo predstavnike u sportskom paru i to je prvi put da sportski par Hrvatska predstavlja u tako jakoj međunarodnoj konkurenciji. To je Lana Petranović koja je zajedno sa svojim partnerom Antonijom Suzom. Tako je, prije 10 dana su osvojili sve norme koje su potrebne i za nastup na evropskom i svjetskom prvenstvu. A po bodovima koje su dobili, mi znamo da su to bodovi koji su dovoljni i za olimpijske igre 18. koje će se održati u Pjongčangu. Još će nastupiti u naše ime i Nikola Svrdoljak, koji je ove godine u Minsku, isto tako pred 14 dana, osvojio sve bodove potrebne za evropsko i svjetsko prvenstvo i po njegovim tehničkim rezultatima, tehničkih elemenata, znamo da je on sposoban ući u konkurenciju za olimpijske igre i to nas posebno raduje. U ženskoj konkurenciji će nastupiti klizačica Tena Čopor. To je inače, važno je naglasiti da ove godine u Zagreb na 49. piruetu dolazi možda najjača i najinteresantnija ženska konkurencija. Vidim, ima zaista svjetskih, evropskih, olimpijskih osvajača medalja. To stvarno ne možeš sad reći idem gledati klizanje, baš me zanima koga ću vidjeti. Ovako, više od polovine prijavljenih. Znači, dogledat ćemo Usaina Bolta i Sandre Perković u klizanju. Dolaze dve ljubimice iz Amerike, to je Ashley Wagner i Gracie Gold. Naši gledatelji ih ne poznaju dobro, ali one su stvarno, cijela Amerika je na nogama kad njih dve se bore. I iz sezone u sezonu, jedan put je jedna, drugi put je druga, dolazi Karolina Kostner, koja je promijenila u međuvremenu trenera i sad dolazi s njom Mišin iz Moskve, koji ujedno i trenira olimpijsku pobjednicu Elizavetu Tutkamiševu. I njihov dvoboj će biti vrlo interesantan. Nadamo se da će gledatelji imati priliku stvarno vidjeti najviše što se u klizanju može danas vidjeti. Recimo, primjerice, više od 10 klizača su nam prijavili Amerikanci. Veliki broj novinara, veliki broj pripadnika sedme sile iz SAD-a, Italije, Japana, Južne Koreje. Dakle, to je samo dokaz da ne dolaze gledati neko samo tako natjecanje. Inače, za one ljude koji ne znaju, ali vjerujem da je vrlo malo, Zlatna pirueta je već godinama u kalendaru najboljih natjecanja Svjetske klizačke federacije. 49. rođendan je doživjela ta Zlatna pirueta. Sjećamo se u ovih 10 godina, znači od 39. pa do 49. s vama smo. Koju ste vi bitke vodili, majko moja? Ja moram s ponosom istaknuti da je od prve održane piruete u Zagrebu prošlo točno 50 godina. Međutim, jedne ratne godine se nije održala, tako da ćemo 50 uslaviti sljedeću godine. Mi smo jako sretni da smo uspjeli s tim natjecanjem ući u Challenger seriju. I to je jedna od rijetkih sportskih priredbi u Challenger seriji koja je naša. Razumijete? Ne, znam. Tako da mi smo silno ponosni na to, a to je u ovom sportu kojim se mi bavimo i koji je vrlo skup sport, jako teško. I ja bih tu napomenula da, naravno, ja sam imala ideju da se to sve skupa napravi, ali bez potpore svih silnih volontera, roditelja, bivših klizača, sigurno ne bi mogla. Dnevna ulaznica, moramo reći, stoji 20 kuna. Obiteljska dnevna ulaznica 40 kuna. Dok 50 kuna stoji ulaz za tradicionalno spektakularnu reviju pobjednika, koja će inače biti na rasporedu u subotu u 20 sati i s time će se zatvoriti 49. pirueta.
ja mislim, zaista, ali stvarno simbolika za ovo što smo rekli, ne samo Usain Bolt, Sandra Perković, nego Ronaldo, Messi, ne znam, košarkaši Golden State Warriorsa, iz čega god hoćete sporta izvucite, to vam je ta razina koju ćete imati prilike vidjeti u našem glavnom gradu. Ono što je važno, jedna od najvećih hrvatskih nada je 14-godišnja juniorka Katarina Kitarović, predsjednica naše Republike Hrvatske. Kako trenutno sviđa njen... Kćer, što sam rekao? Ona je odlična. Ja bih se jako veselila da ju pokažemo zagrebačkoj publici. Ona je jedna vrlo lijepa i dobra klizačica. Podsjeća sa stilom na Karolinu Kostner, koja je već osvajala zlatnu piruetu. Međutim, ona ove godine ide na Evropske olimpijske igre mladih. Aha. U Erzurumu, Tursku, i priprema se za to tako da neće nastupiti ove godine na zlatnoj piruete. U svakom slučaju, svima vama od 8. do 10. prosinca Ledena dvorana Doma sportova, ponavljamo, domaćinje 49. izdanja najstarije svjetskog natjecanja u umjetničkom klizanju zlatne piruete. Simbolične cijene dnevnih ulaznica, dakle, olimpijski pobjednici, osvajači zlatnih, europskih i svjetskih medalja bit će tu. Ali evo, ako za kraj imamo još jednu minutu i pol, kad ste mi već tu, dobro, da vas pitam. Dugi niz godina bašnite ovaj lijepi naš grad Zagreb, našu metropolu. Kakvo je stanje i što ide ovo sad u skupštini se događa oko HDZ-a, gospodina Bandića, gradonačelnika? Hoće li se tu uspjeti naći neko rješenje ili će proračun biti? Neće biti? Dajte, imate neko iskustvo. Poznavajući, ja sam s njim dugo radila. Radila sam kod njegova zamjenica, pa sam onda radila u skupštini kao predsjednica skupštine. I ono što sam naučila u politici? Poslu s njim, a to je da je on čovjek sa nevjerojatno jakim političkim instinktom i da se ne predaje nikada. Dakle, uvijek treba očekivati da će on iskoristiti ovo vrijeme do 20. i da će pokušati, naravno, neke stvari dogovoriti, napraviti, i sigurno neće doći nespreman na izglasavanje proračuna. Generalno, mislim da je način na koji se grad vodi, već od 2000. kad je on prvi put došao za gradonačelnika, ali to nije samo on, to je i skupština, to je cijela jedna garnitura ljudi. Mislim da se tu potrošilo sve ono što je možda u početku bilo zanimljivo za grad Zagreb, i da apsolutno treba tražiti neke nove forme, nove ideje. Neke nove ideje. Dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, bit će sigurno i zanimljivo pratiti razvoj događanja u gradu Zagrebu. Ono što je najvažnije, sportaši grada Zagreba, barem za sada, su zadovoljni. Pa onda vidjet ćemo hoće li... Njima je najbolje u cijeloj Hrvatskoj, ja to moram priznati. A onda moramo reći da... E, onda... Ajmo sad zapljeskati!